Na konferenciji za medije održanoj u Zaprešiću od strane zamjenika gradonačelnika Alana Labusa, pomoćnika pročelnika Upravnog odbora za financije i gospodarski razvoj Marka Petrekovića i predsjednika odbora za gospodarski razvoj Marka Gabuda, predstavljen je natječaj za nove poduzetnike. Osobito mi zadovoljstvo u ime grada Zaprešića, u ime gradskog vijeća, u ime naših stručnih službi, najaviti jednu mjeru koja je više nego poželjna za mlade poduzetnike u našemu gradu. Osigurano je u proračunu 400.000 kuna. To je mjera koja bi trebala pomoći nekome tko kreće se nekim start-upom možda u našemu gradu i koji bi mu trebala olakšati ono inicijalno pokretanje poslovanja. Poticaji su za nove poduzetnike, nisu za mlade. Tako da je potpora za sve koji su krenuli u poduzetničke vode. Ovo je prvi puta da grad ima ovakvu izravnu mjeru poticanja poduzetništva i mislimo da je pogotovo i sad u ova vremena kad je svima teško i poslovati i imamo nekakve nove izazove, da će svima ova mjera dobro doći. Ona nije ne znam kako izdašna, ali je u skladu s nekakvim mogućnostima grada i mislimo da će biti dobra pomoć i nadamo se da će biti dobro prihvaćena od strane poduzetnika. Sam početak natječaja raspisan je s 26. rujnom, a otvoren je do iskorištenja svih sredstava. To znači da nije na neki način krajnji rok određen. Prijave se zaprimaju isključivo elektronskim putem na mail po.natjecaj@zapresic.hr i svi upiti se postavljaju putem tog maila. Natječajna dokumentacija će skupa sa pozivom na prijavom na poziv biti objavljena na stranicama grada u ponedjeljak 26. rujna. Pročelnik Petreković pojasnio je što se sve na natječaj može prijaviti, te koji uvjeti moraju biti ispunjeni kako bi se poduzetnici mogli prijaviti. Maksimalna moguća potpora koja se može dobiti 12.000 kuna, odnosno 75% troškova. Troškovi koji se mogu prijaviti, to će isto biti točno detaljno specificirano, ali evo kratko, od marketinških aktivnosti, opreme, alata, uredskog materijala, računalne opreme itd. Kao što je rekao kolega Gabut, riječ je o trgovačkim društvima i obrtima koji su otvoreni nakon 1. siječnja 2021. godine, što na neki način znači da su to nekakve nove firme. Što se tiče samih računa i troškova koji se mogu prijaviti, osim vrste, dokumentacija mora biti iz 2022. godine, što znači da predračuni, ako roba još nije nabavljena, su prihvatljivi u sklopu prijave, a ako je roba već nabavljena, onda mora biti nabavljena u 2022. godini, a ne u 2021. Prijave se obrađuju kako pristižu, pa se svi poduzetnici pozivaju da se što prije prijave na natječaj. Nadam se da će svi naši poduzetnici s područja grada vidjeti da je natječaj otvoren, jer sredstva koja su omogućena sigurno će biti prijava, želim reći. A pošto idemo metodom da ćemo prijave obrađivati kako stižu, evo, apeliram na sve da se što brže prijave. Više informacija vezanih za natječaj kao i potrebna dokumentacija za prijavu mogu se pronaći na stranicama grada Zaprešića.